Najljepše slike koje čine život zapravo su slike koje kreiramo sa dragim ljudima. Uspješni Bosanci i Hercegovci ponosu i slika u Bosni i Hercegovini kakvu rado pokazujemo u svijetu. O tome ćemo mi u nastavku, iako su djeca sjajna, ja bih vas tako rado gledala. Sa nama danas je Lana Stanišić ispred kompanije Turbo Trade. Lana, dobar dan, sretan dan državnosti. Dobar dan, također pridružujem se tim lijepim riječima povodom dana državnosti. Lijep pozdrav tebi i naravno gledateljima. Lana, kroz profesiju koju se baviš, dakle, proputovala si, mogu slobodno reći, cijeli svijet, ali ipak su ti Bosanci i Hercegovci, pa i u svijetu, oni imaju neke svoje krugove, svoje zajednice i onda kad sretnu nekog dragog uvijek kažu pa gdje si najdraži i najrođeniji, dakle bez obzira koliko su uspješni vani. Apsolutno, mislim da čak ta udaljenost na neki način i pojača taj osjećaj pripadnosti. Tako da u principu najviše u Bosni i Hercegovini čujemo kada odemo vani, nekako mi ovdje naviknemo na to i podrazumijevamo i tu našu srčanost i taj naš mentalitet koji je poprilično gostoprimljiv. I onda kada ljudi odu vani, onda se nekako to više osjeća. Najljepša slika kojom se zapravo ponosimo su uspješne BH kompanije, ljudi koji Absolutno. Ovdje stvaraju, radi i privređuju. Tome treba odati jedno posebno priznanje. Prije svega nije lako i jednostavno stvarati i raditi ovdje. A drugo, ja mislim da je tri puta teže izvoziti i postaviti neke standarde za koje se čuje u svijetu ljudima koji dolaze iz Bosne i Hercegovine nego drugim, evo, koji imaju slobodnija tržišta i neke druge vrste. I u svemu tome opstati i u svemu tome nastaviti raditi je zaista za svaku pohvalu. Apsolutno nemili događaj koji su u nekoj našoj bližoj historiji su ostavili trag i nekako je bilo teško početi ljudima sa biznisima privatnim. Tako da su brojni primjer porodičnih biznisa koji su opstali, koji su prerasli u vrlo, vrlo onako progresivne kompanije. Takva je Turbo Trade, tako da je uspjeti ovdje nekako 100 puta teže nego uspjeti vani. A slijediti trendove koji su vani i nekako ih zastupati u Bosni i Hercegovini je posebno vrijedno poštovanje. A onda je to sigurno i 100 puta slađe. Apsolutno. Imamo čemu da se radujemo. Lana, mi smo bili u vašim poslovnicama, evo, otićemo kratko i tamo. Međutim, prije toga, evo, sve goste koji su danas došli, mlade, uspješne, one koji kreiraju zapravo život ovdje i ostali su ovdje. Sigurno sam da si ti imala priliku da biraš da živiš negdje vani, da pokušaš svoj život negdje vani. Međutim, Bosna je bila i ostala jedini izbor. Imala sam baš konkretno primjer iz mog života je ta ponuda da živim u Americi jer imam dio porodice tamo, ali ja se nikada nisam uopšte bavila ni mišlju da živim negdje drugo. Ni na sekund. Ni na sekund. Ovdje se osjećam kao da tu pripadam i mislim da je uspjeti ovdje je koji teže, ono što si rekla malo prije, 100 puta slađe i ovdje pripadamo, uspjeti ovdje. Znači da pripadaš i da si uspio i nekako to za mene ima najveću težinu. To vani nije to. Nekako ljudi koji su vani vole da se vrate i da onda pričaju o tome što je vani ovdje. Tako da ja podržavam sve vrste opcija i podržavam druge načine izbora, ali moje da budem ovdje. Ti izbori su malo drugačiji bili u nekim prijašnjim vremenima i danas. Danas je ipak izbor zaista izbor. Prije nekada odlazak bio možda i jedina tako opcija. Je nužda. Nužda, tako je. Dakle, ali evo, danas ako već biramo, onda biramo da ostanemo ovdje i da ne damo da nam to sruše. Apsolutno i možemo. Nekako i male podrške danas su veliki koraci patriotizma. Evo i Turbo Trade pokušava i kroz razno promovisanje i podršku kulturnim projektima, projektima koji su iz nekih drugih aspekata životnih. Na taj način podrškom jačamo taj osjećaj patriotizma, jačamo jedne druge. Tako da mislim da nam samo malo više fali te potpore i da je nekako onda to sve na mjestu. A kako smo rekli, domovina se voli dijelima. Dakle, apsolutno, da pokažemo akcija. Tako, da pokažemo. I minimalna je velika. Dakle, ništa nije minimalno. Ništa nije minimalno. Lana, hvala što si došla i evo, danas bila naša gošća. Mi ćemo sada do Turbo Trade-a da vidimo što se to tamo radi. Tako je, električno vozilo. Električno vozilo, sjajno. Idemo u Turbo Trade. Kompanija nastala 1999. godine prvobitno sa sjedištem u Cazinu, a zatim proširena i u glavni grad Bosne i Hercegovine, a 2018. i u Sloveniji Turbo Trade prodajom i servisiranjem rabljenih vozila uspjela se istaći kao domaća kompanija koristeći iskustvo i znanje svojih trgovaca, te stalnim ulaganjem u kvalitet i kompetentnost. I ove godine mi smo odlučili da učestvujemo u proslavi Dana državnosti BiH zajedno uz našu televiziju Hayat. Ekonomija je jedan od bitnijih dijelova naših života, tako da smo mi usredotočeni da budemo što bolji i produktivniji i normalno da zapošljavamo što više ljudi da bi našli opstanak u ovoj našoj predivnoj zemlji.
koja stvarno jeste prelijepa, ali mi se moramo još malo dodatno potruditi da napravimo još malo bolji ambijent, da naša djeca ne idu trbuhom za kruhom, nego da ostanu ovdje u ovoj prelijepoj zemlji. S obzirom na to da smo svjedoci velikih zagađenja u našoj zemlji posljednjih godina, Turbo Trade se okrenuo razvijanju ekološke svijesti, te akcenat stavio na električna vozila. Sama elektromobilnost je hit u svijetu Europi, a mi pokušavamo da to donesemo što prije i kod nas jer nam je prijeko potrebno. Sami smo svjedoci velikih zagađenja, pogotovo u našem glavnom gradu, Sarajevu, tako da smo u našu ponudu uvrstili i rabljena električna vozila kao prva autokuća koja je po tom pitanju najviše osvještena i ovim putem pozivamo sve ostale autokuće da što više stave akcenat na elektromobilnost i uvoz električnih vozila. Sama elektromobilnost je izuzetno dobra, praktična i ekonomski isplativa za krajnjeg korisnika. Znači, vozila se pune na struju, cijena koštanja 100 km prelaska je otprilike marku i 70. Održavanje tih vozila također minimalno, gotovo nikako. Znači, nema zamjena, nema malih servisa, velikih servisa, zamjena ulja, tako da je i ekonomski izuzetno opravdano. Budimo društveno odgovorni, cijenimo sve ljepote koje naša zemlja ima i sačuvajmo ih. Zajedničkim snagama možemo doprinijeti ljepšoj, uspješnijoj, čistijoj, našoj jednoj i jedinoj Bosni i Hercegovini.